Riječi Tvoje, Gospodine, duh su i život, duh su i život. Iz Evanđelja po Luki. U ono vrijeme dok se oko Isusa gurao narod da čuje riječ Božju, stajaše on pokraj Genezaretskog jezera. Spazi dvije lađe gdje stoje uz obalu. Ribari bili izašli iz njih i ispirali mreže. Uđe u jednu od tih lađa. Bila je Šimunova, pa zamoli Šimuna da malo otisne od kraja. Sjedne te iz lađe poučavaše mnoštvo. Kada dovrši pouku, reče Šimunu: izvezi na pučinu i baci mreže za lov. Odgovori Šimun: učitelju, svu smo se noć trudili i ništa ne ulovismo, ali na tvoju riječ bacit ću mreže. Učiniše tako te uhvatiše veoma mnogo riba. Mreže im se gotovo razdirale. Mahnuše drugovima na drugoj lađi da im dođu pomoći. Oni dođeše i napuniše obje lađe, umalo im ne potonuše. Vidjevši to, Šimun Petar pade do nogu Isusovih govoreći: idi od mene, grešan sam čovjek, Gospodine. Zbog lovine riba što ih uloviše, bijaše se zapanjio on i svi koji bijahu s njime, a tako i Jakov i Ivan, Zebedejevi sinovi, drugovi Šimunovi. Isus reče Šimunu: ne boj se, od sada ćeš loviti ljude. Oni izvukoše lađe na kopno, ostaviše sve i pođoše za njim. Jesenske kvatre obilježavamo tjedan nakon blagdanja uzvišenja Svetoga križa. Cijeli ovaj tjedan bio je posvećen molitvi za svećenička i redovnička zvanja te za duhovnu izgradnju mladeži. Tako nam liturgija danas donosi evanđelje o pozivu prvih učenika. Luka ovaj susret Isusa i učenika opisuje tako da Isus spazi dvije lađe gdje stoje uz obalu. Isus primjećuje svoje učenike. Primjećuje one koji će poći za njim i kasnije postati ribari ljudi. Oni su upravo završavali sa svojim poslom jer su bili ispirali mreže. Bez obzira na to, Isus ulazi u Šimunovu lađu te ga moli da otisne od kraja kako bi mogao iz lađe poučavati mnoštvo. Već kada ljudska volja posustane i kada čovjek u jednu ruku odustane, Isus poziva na novi početak. On traži od Šimuna da otisne od kraja te da izveze na pučinu. Otisnuti od kraja slikovito bi moglo značiti napuštanje tog ljudskog pesimizma ili možda udaljavanje od misli kako sve možemo napraviti svojim vlastitim snagama i naporima. Sada se pak ne radi o Šimunovoj volji, nego o zahtjevu jednog stranca, učitelja, koji je posve slobodno ušao u njegovu lađu te nalaže što će dalje činiti. Šimun tako unatoč vlastitom znanju, ali i iskustvu, te on je malo prije ribario i ništa nije ulovio. On čini ono što mu Isus govori. I to mu donosi obilje. Njemu je to obilje donijelo otisnuće od obale vlastite sigurnosti i sposobnosti. Obilje je našao na Kristovoj pučini i s njim u lađi. Obilje dakako Šimun nije dobio samo u mnoštvu riba. To je samo slika. Obilje je našao u Gospodinu koji mu daruje posve novi život i smisao. Daruje mu vjeru. Vjeru koja Isusa ispravno naziva Gospodinom i vjeru koja pred tim Gospodinom otkriva i samog grešnika čovjeka. Ali Isus ne odlazi od toga griješnika. Isus ne odlazi od mene i od tebe. Ta on nam je zapovjedio da otisnemo od svoje obale i obale svoje sigurnosti te da zaplovimo na moru njegove milosti. U toj milosti se rađa obilje i novost života. Primijetimo kako Luka nakon obilja riba što ih uloviše, Šimunu odmah doda ime Petar. Kao da nam želi i slikovito dočarati promjenu koja nastupa u njegovom životu. I ne samo u Šimunovom životu, nego i u životu svih onih koji na Isusovu riječ otisnu lađu svoga života od obale i zaplove s Kristom na pučinu novog života. Života koji rađa obiljem.